Dragi učenici, dobar vam dan i dobrodošli u novu video lekciju iz grčkog jezika za 8. razred osnovne škole. Moje ime je Tomislav Mokrović, a naša su današnja tema okupljališta Grka, igre i sportska natjecanja te pokazne zamjenice. Ishodi koje ćete nakon današnje lekcije moći ostvariti su opisivati i objašnjavati glavna obilježja i elemente grčkih igara i sportskih natjecanja, zatim uočavati i primjenjivati pokazne zamjenice u grčkim rečenicama, te razumjeti i prepričavati prilagođeni grčki tekst. Za praćenje lekcije potrebni su vam bilježnice iz grčkog jezika i olovka. Antičke su igre i natjecanja za Grčku imale iznimno ekonomsko i političko značenje. Za njihova su se održavanja skupljali trgovci iz dalekih krajeva, održavali veliki sajmovi, politička savjetovanja, potpisivali važni državni dogovori i druge povelje javnog karaktera, a izaslanstva iz pojedinih grčkih gradova država donosila su bogate darove. Potpisivala su se primirja i zastajalo s ratovanjem kako bi se građani iz čitavog helenskog svijeta mogli okupiti i uživati u natjecanjima. Četiri su najpoznatije natjecanja: olimpijske igre, pitijske igre, nemejske igre i istampske igre. Olimpijske su igre panhelensko natjecanje koje se održavalo u antičkoj Grčkoj u slavu boga Zeusa u njegovom svetištu Olimpiji na Peloponezu u starogrčkoj pokrajini Elidi. Počeci sežu u 776. godinu prije Krista, kada su dobile sve grčki značaj i od kada se bilježio pobjednik. Iako je vrlo vjerojatno da su se i prije njih u Olimpiji svake godine organizirale jednodnevna sportska natjecanja. Igre su se održavale svake četvrte godine, a razdoblje između dviju olimpijskih igara nazivalo se olimpijadom. Isprva su olimpijske igre trajale jedan dan jer se natjecalo u samo jednoj disciplini, utrci na jedan stadion. Postupno se program igara proširivao. Na primjer, na 14. olimpijskim igrama postojećoj je utrci pridodana utrka na dvostruku udaljenost, na 15. olimpijskim igrama utrka na duge staze, dok je na 18. olimpijskim igrama uveden petoboj, odnosno pentatlon, sastavljen od trčanja na jedan stadij, skoka u dalj, bacanja diska, bacanja koplja i hrvanja. U program 23. olimpijskih igara uvršteno je šakanje, na 25. olimpijskim igrama utrke kola četveroprega, a na 33. olimpijske igre utrke na konjima i pankration, spoj hrvanja i šakanja. Krajem 7. i u 6. stoljeću prije Krista program je proširivan modifikacijama osnovnih sportskih disciplina, čime se njihovo trajanje protegnulo na 5 dana. Prvi dan bila je svečanost žrtvovanja, otvaranje igara i natjecanje trubača. Drugi dan natjecanje mladića, treći dan atletska natjecanja i susreti u borilačkim sportovima, četvrti dan natjecanja na hipodromu, petoboj i trka hoplita, a peti dan ovjenčavanje pobjednika, žrtvovanja i slavlja u njihovu čast. Usporedno sa širenjem programa, širio se i krug sudionika sportskih natjecanja. Prema popisu pobjednika na prvih 15 olimpijskih igara, dakle od 776. do 720. godine prije Krista, pobjeđivali su samo natjecatelji potekli iz gradova na Peloponezu, te je uz stanovnike Elide najviše bilo Mesenjana. Početkom 7. stoljeća prije Krista pojavili su se pobjednici iz Atene i Tebe, a 688. prije Krista u šakanju je pobjedio natjecatelj iz maloazijskog grada Smirna. Olimpijske igre postale su događajem na kojem su se okupljali sudionici iz cijelog grčkog svijeta, a o njihovu značenju svjedoče i opsežne pripreme koje su im prethodile. Naime, dugo prije početka olimpijskih igara, glasnici bi po cijelom grčkom svijetu objavljivali točno održavanje svečanosti jer se datum održavanja mijenjao. Zbog stalnih lokalnih ratova i čestih sporova među pojedinim grčkim polisima, bilo je nužno osigurati siguran put svim sudionicima, mirna natjecanja i povratak kući. Zato su glasnici, pozivajući na igre, istodobno oglašavali Božji mir, ekeheriju, kojeg se narušavanje najoštrije kažnjavalo. Igrama su mogli pristupiti slobodni građani grčkog podrijetla, dok su barbari i robovi mogli biti samo gledatelji. Grčke udane žene nisu smjele sudjelovati niti kao publika. Pobjednici natjecanja bili su ovjenčani vijencem od divlje masline. Vijenac, osim što je predstavljao veliko odličje, za njega su Grci vjerovali kako posjeduje i čudesnu snagu, te da pobjednicima koji su uživali veliku čast osigurava i zaštitu olimpijskog Zeusa.
Najveći procvat olimpijske igre doživjele su u 5. stoljeću prije Krista za takozvanog klasičnog razdoblja, nakon kojeg su u 4. stoljeću prije Krista počele promjene. I dalje su olimpijske svečanosti bile raskošne, ali se mijenja odnos Grka prema sportu. U njega prodire profesionalizam. Gledatelji su više od sportskih postignuća željeli gledati napete prizore, pa su u središte zanimanja došle discipline koje su ih osiguravale, poput trvanja, šakanja i pankratija. U helenizmu olimpijske su igre dobile nova obilježja i značenje. Svi su natjecatelji bili profesionalni sportaši, organizirani u profesionalne klubove. Njihovim slanjem na olimpijske igre, vladari sve većeg broja zemalja trudili su se proširiti svoju slavu. Od prve polovice 2. stoljeća prije Krista na igrama su sudjelovali i Rimljani. Rimski carevi, počevši od Augusta, posvetili su olimpijskim igrama veliku pozornost i potporu, a neki od njih slali su i svoje zaprege za ovo popularno natjecanje. O popularnosti igara svjedoči i činjenica da se za prestanak njihova održavanja morala izdati čak carska zabrana. Pošto su se 393. godine održale 292. olimpijske igre, rimski car Teodozije I. Veliki zabranio je njihovo daljnje održavanje, smatrajući ih poganskom tradicijom. Pogledajmo sada ulomak iz Pauzanina dijela Vodič po Heladi. Molim vas da sada zaustavite video i za početak sami pročitate tekst. Pola men de kai ala idoitis an en helesi, tade kai akuseit haumatos axia. Malista de tois eleusini dromenois kai agonito en olympia metestin ec heu frontidos. Tode also sto hieron tu dios para poi esante sto onama altin ec palai u calusi. Kai pindaro poi esanti ex andra olympioniken asma altis economastai to porion. Kako bismo provjerili razumijevanje upravo pročitanog grčkog teksta, pred vama se nalazi gotov prijevod. Međutim, kao što vidite, prijevod ima određene praznine. Sada je vaš zadatak da zaustavite video, vratite se na prethodni slajd i u grčkom tekstu pronađete i sami pokušate prevesti ulomke koji u ovom prijevodu nedostaju. Vjerujem da ste bili uspješni u ovom zadatku, pa krenimo onda sada zajedno provjeriti prijevod grčkog teksta iz Pauzanije. Dakle, prijevod glasi: mnogo toga vrijedno divljenja se kod Grka može vidjeti i čuti, ali oni koji sudjeluju u eleuzinskim misterijima i olimpijskim igrama najviše su obuzeti Božjim uzbuđenjem. Sveti ga je Zeusa, pošto su mu malo izmijenili ime, od davnina zovu Altis, i Pindar u jednoj pjesmi posvećenoj olimpijskom pobjedniku to mjesto naziva Altis. Pitijske igre, poznate još i kao Delfijske igre, jedne su od 4 panhelenskih, odnosno svegrških igara. Ove igre održavale su se svake 4 godine u Apolonovom svetištu u Delfima. Održavane su u čast boga Apolona 2 godine nakon olimpijskih igara, između nemejskih i istamskih igara. Ove igre osnovane su u 6. stoljeću prije Krista, a za razliku od olimpijskih igara, na pitijskim igrama postala su i natjecanja u glazbi i poeziji. Natjecanja u glazbi i poeziji prethodila su i bila uvod u atletski dio igara. Za pitijske se igre govorilo da ih je pokrenuo sam bog Apolon nakon što je ubio Pitona i osnovao proročište u Delfima. Inače, sportska atletska događanja bila su ista kao i kod olimpijskih igara. Na pitijskim igrama slavne su bile utrke četveroprega, koje su se održavale na hipodromu u ravnici, nedaleko od mora, pored mjesta gdje se nalazio izvorni stadion. Pobjednici na pitijskim igrama dobivali su kao nagradu lovorov vijenac i svetoga gaja boga Apolona, koji je rastao kraj grada Tempe u Tesaliji. Igre su trajale 3 mjeseca, a za to vrijeme vrijedio je sveti delski mir među grčkim plemenima. Godine 394. poslije Krista, kršćanski rimski car Teodozije I. Veliki zabranio je daljnje održavanje pitijskih igara jer nisu bile u skladu s kršćanstvom. Naša današnja jezična tema su pokazne zamjenice. U grčkom jeziku postoje 3 pokazne zamjenice kao i u hrvatskom. Prva od njih je zamjenica ovaj, ova, ovo. Ona je poprilično jednostavna jer se deklinira kao član s dodatkom čestice de. Važno je upamtiti kako se pokazna zamjenica ovaj, ova, ovo koristi za sve ono što je blizu onome ko
koji govori. A ovo su oblici zamjenice ovaj, ova, ovo na grčkom. Dakle, ona glasi hode, hede, tode, tude, tezde, tude, tode, tede, tode, tonde, tende, tode. U pluralu, hojde, hajde, tade, tonde, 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 dakle genitiv množine jednake u sva tri roda, tojzde, tajzde, tojzde i tuzde, tazde, tade. Dakle, obratite pažnju i pogledajte kako su pokazane zamjenice ovaj, ova, ovo, zapravo spoj članova za muški, ženski i srednji rod uz dodatak čestice D. Druga pokazna zamjenica u grčkom je taj, ta, to. Kod nje se također deklinacija povodi za članom. Ona se odnosi i koristi za sve ono što je blizu onomu komu se govori ili za ono što je već bilo spomenuto i prošlo. Muški i srednji rod imaju osnovu tut, a ženski rod osnovu taut. Pa pogledajmo onda njezine oblike. Dakle, ona glasi hutos, haute, tuto, tutu, taute, stutu, tuto, taute, tuto, tuton, tauten, tuto. U pluralu, huto i hauta i tauta, tuton, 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 dakle genitiv množine jednake u sva tri roda, tutois, tautais, tutois, tutus, tautas, tauta. Dakle, pokazna zamjenica taj, ta, to, zapravo je spoj osnove tut ili taut plus član za muški, ženski ili srednji rod. Treća pokazna zamjenica u grčkom je onaj, ona, ono, koja se deklinira po a i o deklinaciji. Kao što vjerojatno očekujete, muški i srednji rod dekliniraju se po o deklinaciji, a ženski po a deklinaciji. Zamjenica onaj, ona, ono koristi se za sve ono što je daleko govorniku i sugovorniku. A pogledajmo sada njezine oblike. Dakle, ona glasi ekeinos, ekeine, ekeino, ekeinu, ekeines, ekeinu, ekeino, ekeine, ekeino, ekeinon, ekeinen, ekeino. U pluralu, ekeinoi, ekeinai, ekeina, ekeinon, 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 dakle u genitivu množine sva oblik je jednak za sva tri roda, ekeinois, ekeinais, ekeinois i ekeinus, ekeinas, ekeina. Ponavljam, oblici za muški i srednji rod dekliniraju se po o deklinaciji, a oblik za ženski rod po a deklinaciji. Nemejske igre ime su dobile po maloj dolini Nemeji u grčkoj Argolidi, gdje su se svake dvije godine, godinu prije i godinu poslije olimpijskih igara, održavala natjecanja posvećena Zeusu. Prema mitu, ondje je Herakl udavio nemejskog lava, neman neranjive kože koja se nije mogla usmrtiti strijelom ili toljagom i u spomen na tu pobjedu osnovao igre. Povijesni podaci navode da su se počele održavati oko 6. stoljeća prije Krista, dok neki izvori spominju čak 573. godinu prije Krista. Ondje se nalazio Zeusov hram, stadion, hipodrom i kazalište. Kao i na ostalim antičkim igrama, na programu nemejskih igara bila su natjecanja u trčanju, skakanju, krvanju, šakanju, petoboju i pankrationu. Organizatori igara u početku su bili stanovnici grada Kleona, a od 460. prije Krista stanovnici grada Arga. Kao nagradu, pobjednici su dobivali vijenac od maslinovog rančica, a igre su u 4. stoljeću jačanjem kršćanstva doživjele istu sudbinu kao i sve druge, bile su zabranjene. I posljednje od ovih četiri velikih igara su islamske igre. One su se održavale gotovo 1000 godina, počevši od 6. stoljeća prije Krista, svake druge godine u čast boga Posidona u Istmu pokraj Korinta. U početku su to bila natjecanja u atletici i utrkama konjskih zapreka, a kasnije i u pjesništvu i glazbi. Nagrada pobjedniku bila je kruna od celerova lišća, a u rimsko doba vijenac od borovih grančica. Istamske igre, kao i ove koje smo prethodno obradili, također se ubrajaju u panhelenske, odnosno u svegrške igre. Za realizaciju ishoda današnje video lekcije, molim vas da pogledate kratak animirani film o antičkim olimpijskim igrama. Filmu možete pristupiti putem ovoga linka ili skeniranjem QR koda pomoću mobitela. Vaš drugi zadatak je da istražite povijest modernih olimpijskih igara,
a zatim razmislite i opišete koje su izvorne sportske discipline s tih olimpijskih igara zadržane do danas, dakle u kojima se danas sportaši natječu na olimpijskim igrama, a koje su nove sportske discipline dodane. I ovime smo došli do kraja današnje video lekcije iz grčkog jezika. Nadam se da vam je bila zanimljiva. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav!